Tangem ima novi novčanik, Tangem 2 kroz 0 za novu revoluciju. Ekipa iz Tangema je objavila prije koji dan i već smo o tome pisali da su odlučili uzeti kompletno tržište i da će njihov udio u tržištu novčanika biti veći nego što imaju Ledger i Trezor zajedno. Toliko jako puca ekipa iz Tangema i zato su javnosti pokazali što spremaju, pokazali su da imaju najnoviji Tangem 2 kroz 0 novčanik, kako će on izgledati, koje će mu biti cijene, kada kreću priorderi kada kreću isporuke sve su oni to već e, ljudima otprilike najavili i objasnili tako da možete i sami malo pronjuškati o čemu se to u sve radi znači mene osobno e, što je razveselilo to su neke dodatne opcije to je earn opcija koja dolazi koja dolazi uskoro što znači da ćete moći e, stekati svoje kriptovalute direktno sa Tangema isto tako ono što je mene osobno oduševilo a što nije ovdje što nije ovdje navedeno u ovom dijelu A, to je činjenica da su sklopili sa vizom ugovor, sad ću vam odmah reći, znači sljedeće godine ide Tangen Pay. Tangen Pay opcija znači da ćete vi ući u dućan, u bilo koji dućan gdje god želite kupiti što god želite i sa vašim tangemom izvršiti plaćanje, doslovno prislonit vaš mobitel, odraditi plaćanje, tangem i viza, velika suradnja, tangem pay, međutim o tome još nisu načeli priču. Ovdje imate opcije sada kad, se, kad kupujete novčanike, ako kliknete ovdje desno na classic card, znači imamo one klasične klasične tangeme koji su vam već poznati, koje mnogi od vas koristite, set od dvije kartice, set od tri kartice, kripto teme vam je kod za 10% popusta, čisto da znate, to ćete sve potražiti, sad mi to nije ni bitno, međutim, ovdje nova tangem kartica, nova verzija, evo ovdje su izbacili cijenik i za to novosti očekujemo. Šta će sve biti? Znači, 5. 10. će krenuti isporuka, sad su u fazi nekih priordera, set od dvije kartice, set od tri kartice, pronjuškajte, istražite malo, ovo je po meni osobno jako dobar potez koji su povukli, kripto tržište luduje i jednostavno updateju konstantno svoj proizvod i to mi je drago vidjeti. Ovdje kažu od 2018. godine do danas 850 000, znači napada su imali na razno razne novčanike, Tangem još nije imao niti jedan napad, doslovno su neprobojni kako oni kažu. Tako da eto, htio sam vam to pokazati, a ja ću osobno, čim mi dođe Tangem, napravit ćemo kako se to kaže, unpacking i naravno nekome ćemo, nekome ćemo i pokloniti Tangem i to ne ovaj old school, nego taj 2 kroz 0. I zato ako želite da i vas možda izvučemo u ovom videu, čim novčanik dođe, u komentar napišite novčanik za kriptovalute ili kripto novčanik, nešto od ta dva izraza. Kripto novčanik, novčanik za kriptovalute. Ako želite sudjelovati, slobodno napišite pa da ulazite u izvlačenje. Stavit ćemo u koment piker koga izvuče u šalje u bilo koji dio svijeta novčanika. Sad slobodno dolje u linku pogledajte u čemu se radi. Sami malo pronjuškajte, sami istražite. Mislim da ćete biti zadovoljni sa ovom revolucijom koju je Tangem pokrenuo.